Bog ljudi, dobrodošli u još jedan video, ja sam Maja i u današnjem videu donosim vam svoje prijedloge za jesen, no u niš kategoriji. Pitali ste me u prethodnom videu pa sam složila jednu desetak mirisa. Nadam se da će mi se svidjeti. Marija, sestra slatka, nadam se da ćeš naći neki za sebe. Pa ajmo odmah kreni, neću dugo zadržavati na svakoj tih recenzija, ovo su isključivo moji prijedlozi i kako sam rekla mislim da ih ima otprilike desetak. 2, 4, 6, 8, točno 10 u biti. Jedva sam ih nekako uspjela sumirat, tako da mogu ostaviti prostora za zimske. Pa, ali u svakom slučaju, ajde, da ne kompliciram, da ne budem više, evo, krenit ću sa Chinatownom, ovo je tester, zato nema čep, ako ima ko čep, a da mu ne treba, javite mi se. Znači, ovo je Bond No. 9, američki niš brand, Chinatown je jedan od njihovih najpoznatijih mirisa, kojeg je radio Aurélien Guichard. Tako da razlog više zbog čega ga jako volim. Ovo je jako jedna mekana sandalovina sa slatkastim voćnim notama. Miris nije glasan, vrlo je nježan, vrlo je onako elegantan, vrlo je ženstven i stvarno ako volite sandalovinu i ako volite voćne note, velike su šanse da će vam se svidjeti. Bočica je prekrasna, ovo je Cherry Blossom, mislim Chinatown. Cherry Blossom i tako je, mislim Sakura da se u biti zove. Bočica je zaista stvarno prekrasna, imaju i limitirane edicije koje su krcate sa ruskim mislim kristalićima koje doslovno ono, mogu samo gledat jer su preskupe. Znači ovaj brand radi također te limitirane verzije svojih mirisa, pogotovo najpopularnijih mirisa, kao i znači posebne onako mirise za određene gradove, pogotovo na primjer za Dubaj. Ima definitivno, znači kako sam rekla, sandalovinu, znači onako jako ugodna i cozy kako sandalovina inače zna biti. Ima tuberozu, mrvicu je cvjetan, no iznad svega toga prvenstveno je jedan jako ugodan i umiljat miris koji nije preglasan i nije presnažan, tako da smatram da je idealan za jesenske dane. Sljedeći, također još jedna predivna sandalovina, to je od BDK Gris Charnel. Ovo je zaista miris koji sam, ja sam ga kupila naslijepo, ne preporučam da se to inače radi, ali eto, osim ako ima tako jako puno iskustva u parfemima, no međutim i onda se može dogoditi da se falije, ali dobro, uglavnom, do sad sam, u biti sam isprobala sada sve ove, vam reći najnovije, odnosno najpopularnije mirise od ovog brenda i moram priznati da su mi, Gris Charnel mi je definitivno najdraži. Sljedeći mi je Rouge Smoking koji sam baš također nedavno uključila u svoju kolekciju. No međutim, između ta dva prije bi se odlučila za Gris Charnel, pogotovo za jesen, zato što je također jedna tako ugodna sandalovina, onako svježa je, lagano je čajast i definitivno se osjeti ta lagana oporost čaja, doslovno kao ono crni čaj kada ostavlja onaj aftertaste, one lagane oporosti, no međutim nije ružno, definitivno nije ružno. Lagano isto također je mliječni, no međutim dosta je svježiji u odnosu na Chinatown, pogotovo po pitanju te kombinacije sa sandalovinom. Znači doslovno ono mliječna čajasta sandalovina i smokva. Prekrasna je, smokva ne dominira, inače nisam fan smokve u mirisima, pogotovo ako su dominantne jer jednostavno su mi previše intenzivne i to mi stvarno zna stvarati ono doslovno mučninu. Ovdje je to zaista jako lijepo, elegantno izvedeno, dopao je umiljati i ovo je prekrasan miris za doslovno za kruz i za doma. Također je predivan i za dnevne varijante. Nije mi toliko za večernje, ali kažem opet za sve mirise ko voli nek izvoli. Ja bi ga više za dnevne varijante. Prekrasan je, kažem, moj apsolutni favorit i znači i od ispred Rouge Smokinga, ispred Velvet Tonke, ispred Passesoir, ispred Citrus Riviere i znači Gris Charnel mi je broj 1 od svih tih 5 koje sam isprobala, on mi je omiljeni. Sljedeći, koliko obožavam ovaj miris, Bohoboco Dark Vinyl Musk, znači ako volite mirise kako ja volim, znači intenzivne, snažne, jake, opojne, ono intoxicated, ovo je Ovo je toliko savršeno. Znači, kada je moj Ante reka jučer, moj Ante koji inače ne voli jake mirise, moj Ante koji inače općenito nije ga prikazna mirisa, nešto posebno. Uglavnom, mom Anteži se čak svidio ovaj miris, ali ovako iščepa. Jer kad se zalijem s njim, ja mislim da ono, da uvene sve oko mene. Jako je jak. Zbog toga uvene sve oko mene. Znači, jako je jak, jako je intenzivan, jako je snažan. Taman je sladak koliko treba, ali intenzivan koliko treba. Dubok, snažan, mračan, pomalo. Ovo je... Dok način nije izašao ovaj, izašao je ovaj zajedno sa Yellow Rose Incense. To su zadnja dva mirisa koja su izašla od ovog brenda. Prije nego su ta dva izašla, moj najdraži je bio Brown Sugar, Red Wine Brown Sugar. No kad sam isprobala ovaj je doslovno pokosio sve ostale mirise ovog brenda. Ovo je stvarno predivan miris, pogotovo za jesen i za zimu. Znači, kažem, snažan, jak, slatkast, dimnast. Ima tamjana u njemu kojeg inače baš ne preferira toliko mirisima, no ako se dobro izblenda, ako se dobro odradi sa ostalim notama, onda stvarno zna biti jako dobar. Znači, baš onako kao nota koja podupire miris. U ovom slučaju tu daje dimnasti efekat. Prekrasan je. Predivan je. Inače, brzo će Black Friday. Prošle godine znam da je Bohoboco ima 20% popusta na svoje mirise na njihovom official sajtu. Tako da, ako vas interesira, barem Discovery set, koji by the way izgleda prekrasno, linkat ću vam negdje recenziju, video recenziju koju sam radila za prvih 8 mirisa od ovog brenda. Predivan miris, ne mogu ga dovoljno nahvaliti. Po mojom mišljenju, jako ga ja nosim za dnevne varijante, jer na večer ne izlazi nigdje, jer moj večerni izlazak je na kauču i gledanje filmova, to sam već pričala u nekom prethodnih videa. Uglavnom, da skratim, također je fenomenalan za večerne izlaske, trajnost mu je brutalna, aura mu je brutalna, znači miris je brutalno dobar. Sljedeći je Encnes Suave, također od Auréliena Guicharda. Ovo je njegov brand Matière Première, linkat ću vam recenziju, video recenziju cijele njegove, znači, kolekcije što sam recenzirala. Ovo je tako jedan umirujuć i ugodan miris koji ima jednu oštrinu koja se proteže kroz njega, no međutim, iznad svega toga, bez obzira što ima tu određenu oštrinu koju bi ja rekla da vrlo vjerojatno mu daje tamjan, ili barem većim dijelom tamjan, koji se svakako osjeti, no međutim jako je lijepo izgledan sa ostalim notama. Ima vanilje, benzoina, kave u baznim notama, što mu daje onako tu jednu slatkoću i jednu umiljatost u svemu tome. Predivan miris za cure i za dečke. Nije glasan, nije snažan, nikako nije ni blizu intenzivan kao Dark Vinyl Musk, no međutim vrlo je ugodan, vrlo je onako cozy, no ima tu ozbiljnost koju mu daje tamjan. Tako da on može definitivno za dnevne varijante, kao i za večernje izlaske. Essential Parfums, Divine Vanille. Ovo je jedan od cjenovno prihvatljivijih brendova. Znači, mislim da je oko 70 eura, mislim da je 100 ml, što je poprilično ok cijena. Ovo nije glasna vanilja i ovo bi ja rekla da je ozbiljna vanilja. Znači, ovo nije ona cozy, slatkasta, nje vanilja. Ovo je jedna jako ozbiljna spicy vanilja. Dosta ljudi uspoređiva sa Spiritueuse Double Vanille, ako se ne varam, od Guerlaina. Nažalost, tu vanilju nisam nikad isprobala, tako mi je žao. I ta linija sada discounted, u biti sad su je već kao rebrandirali i redizajnirali novu. Iskreno nisam vidjela točno koji su sad sve mirisi u toj novoj Art et Matière kolekciji od Guerlaina. Moram to malo bolje istražiti. Uglavnom, neki je uspoređivaju, znači, taj Guerlainov sa ovom Divine Vanille, samo naravno 2-3 puta jeftinijom, jel? Uglavnom, ovo je vanilja koju doslovno se može nositi u strilita. Nosila sam je doslovno i u strilita. Jako onako nježna, slatkasta, jako je ugodna. Poprilično onako prirodno miriše ta vanilja, no međutim ima dosta i taj jedan onako spicy začinski poton ispod svega toga, tako da, što mu daje u biti na određenoj ozbiljnosti. Nije onako ekstra cozy i umiljata kao, na primjer, možda Gentle Fluidity od Kurkdjiana, ili kao, na primjer, apsolutno afrodizak od Inicija ili na primjer od Mikalefa, Jelankin Gold, znači nije takva umiljata onako kozi vanilja, bez obzira što ima te elemente, no kažem zbog ovog začinskog onako malo oštrijeg dijela daje mu neozbiljnosti. Ovo je vanilja koja, ako dečki ne vole, na primjer miris vanilje, također odlična i za dečke, zato što nema tu, kažem, ajmo reći neozbiljnost tipičnog mirisa od vanilje. Pa sljedeći, kad sam već spomenula Kurkdjiana, Grand Soir, jer šta je jesen pa i zima bez Grand Soira. Ovo je Ambra, Ambra, Ambra i još malo Ambre. Začinska Ambra, ovo je toliko jedan kozi, nježan i ugodan začinski miris sa snažnom ambrastom bazom. Znači slatkast je, ambrast, vanilast, topao, intenzivan, snažan, a s druge strane opet ima tu jednu određenu nježnost, jako onako pun i dubok miris. Kada bi ga uspoređivala po kvaliteti mirisa, ne u smislu da mislim da je Encnes Suave nekvalitetan, nema šanse, daleko od toga. Ovaj je dublji, definitivno i intenzivniji u odnosu na tip mirisa kakav je Encnes Suave. Dečki ga jako vole, vole ga jako i cure, možda bi, ako bi baš sad morala ga definirati za cure, za dečke, iako definitivno ga mogu nositi oboje, ja ga nosim, možda je više za dečke, no međutim, gotovo u startu kad se tek našpricano, kasnije kako ide prema dry downu, kažem, jako je ambrast, vanilast, ugodan, nježan, baš onako cozy, ima odličnu trajnost i jako, jako lijepu auru, baš onako lijepo obavije. Ovo je također odličan miris i za jesen i za zimu, za dnevne i za večernje varijante svakako. Sljedeći je Silky Woods od Goldfield and Banks Australija. Ovo je znači australski brand koji zaista je jako, jako poseban, moram priznat. Bočica mi je prekrasna, predivna je. Ovo je jedan jako mekan miris, ima baš onako jako lijepu i ugodnu toplinu, no međutim ispod svega toga izuzetno je dimnast, zato što ima agra u sebi koji mu daje baš određenu oštrinu, no međutim on je u isto vrijeme i topao i puderast i slatkast, no ne presladak, znači Grand Soir je slađi od njega, čak je i Encnes Suave možda mrvicu slađi od njega, ne previše. No, ovaj je ugodan i topao i slatkast, no kažem, proteže se ta dimnasta oštrina kroz miris, da mu daje isto također, ajmo reći na neki način, na ozbiljnosti kao i kod Divine Vanille. Nisu isti mirisi, no međutim, ni jedan ni drugi u niti jednom trenutku, ne znam, ne postanu previše nekako ono neozbiljni. Ovo su baš onako jako ugodni, slatki mirisi sa dozom ozbiljnosti. Ovo je miris koji također može i za dnevne i za večernje varijante. Ima odličnu trajnost, jako lijepu auru i jako, i sigurna sam da će se možda više svidjeti dečkima nego curama, upravo zbog te oštrine agra, tog smokinessa, ima čak i duhana u njemu, što mu dodatno daje na punoći mirisa. U svakom slučaju jako je prekrasan, ne mogu ga čak usporediti sa niti jednim mirisom. Baš je poseban. Inače, ovo je jako interesantan brand, imaju zaista, rekla bih, specifične posebne mirise. Kod nas, ako nekoga interesira, možete ih isprobati u parfumeriji Top. U Zagrebu znam da ih oni drže. Kažem, jako su interesantni, neobični i upečatljivi. I od svih koje sam isprobala, za sad mi je Silky Woods čak i najomiljeniji, a za par dana izlazi novi miris. Ne znam još uvijek kako se zove, baš me zanima. Baš me zanima kakav je, isprobat ću ga svakako prvom prilikom, jer evo, ovaj me zaista stvarno oduševio, predivan je. I što je zanimljivo, on također ima tamjana u sebi, no međutim ja ga uopće ne osjetim, tako da to je uvijek ogroman plus. Ostala su mi još tri, ovaj mi je malo preodletija napod, srce mi je stalo i ja mi se izgubila 5 godina života. Sreća nije se razbija, no međutim ovo se razdvojilo. Sad ga ne mogu, bitno ne želim ga pokušati razvati. Uglavnom, riječ je o Kilianu, Let's settle this argument like adults, into bedroom naked. Ili ukratko adults. Ovaj crveni dio na ovoj Kilianovoj kolekciji je u biti skraćeni naziv mirisa, jel? Radila sam recenziju i za ovu liniju. Uglavnom, ovo je nažalost discounted linija, no međutim još uvijek se može tu i tamo naći primjerak pokoji ovih mirisa. Od svih mirisa isprobala sam ih sve osim I was madly in love, but that was yesterday, ili tako nešto. On je bio, mislim, limited edition, njega nažalost nisam isprobala, ove sve ostale jesam i ovo je meni najdraži miris od ove My Kind of Love kolekcije. Adults, znači ima također sandalovinu, znači tu kozi umiljatu sandalovinu kakva je specifična za sandalovinu kakvu kreira Kilian. Naprimjer u Sacred Woodu tu je sandalovina, to je dominantna sandalovina u tom mirisu, e pa ta je sandalovina također i u ovom, samo naravno ne toliko intenzivna, no međutim osjeti se svakako i tu imamo smokvu koja je također jako lijepo izblendana, jako je onako cozy, umiljat, prekrasan, predivan miris, doslovno za jesen, ovo mi je sad dnevna varijanta za jesen ili doslovno ako se želite ono ušuška doma, ono pod dekicu, prekrasan. Ako imate priliku isprobajte ga definitivno, kažem moj omiljeni ovaj od svih, bez obzira što hrpa ljudi hvali Princes, čak mi Princes miriše mrvicu umjetno za moj ukus, tako da nikad nisam naručila full size bočicu, no kažem Adults mi je najdraži i mislim da je svakako vrijedan isprobavanja, pogotovo ako volite sandalovinu i ne presnažnu ili ne prejaku smoku. Lancôme Oud Bouquet. Znači, ovo je parfemčina, ovo je pralina, ud, ruža. Ovo je toliko snažan, opojan miris. Ovo je bočica stare verzije, postoji nova verzija. Ako budete u prilici, svakako savjetujem da ga isprobate. Ja mislim da ovo je jedan od njihovih najboljih, možda čak i najprodavanijih mirisa iz ove Maison Lancôme linije. Znači, sladak je, cvjetan je, dubok je, intenzivan je, jako ženstven, onako, u biti gotovo ono kick-ass ženstven, za večerne izlaske ili za dnevne varijante fenomenalna, tranost mu je odlična, znači ako volite doslovno praline, ružu i agar u savršenoj kombinaciji, definitivno će vam se svidjeti, odličan je za jesen, odličan je za zimu i kažem, ako budete prilici da ga isprobate, obavezno ga isprobajte ili barem probajte na Boy Samplić. Znam da ga je teško, sada teško je doći više i do ove kolekcije, zato što ja sam naručivala ovu Maison Lancôme kolekciju sa Parfum Dreamsa, znači njemačke stranice, no međutim kad su nam 1.7. uveli ovaj porez, jer treba nekako dodatno zaraditi na ljudima, jer se ne zarađuje dovoljno, ne meni. Uglavnom, Parfum Dreams se odlučio da više neće slati u Hrvatsku, nekakav su mi razlog naveli koji je vezan za taj porez, ali eto, nadam se da će se nešto promijeniti u budućnosti oko toga, stvarno mi je žao, inače naručivala sam znači, iz Maison Lancôme linije baš upravo sa Parfum Dreamsa, official site nažalost ne šalje, možda će se i oni odlučiti da nam počnu slati u Hrvatsku s obzirom da Dior planira slati u Hrvatsko sljedeće godine, znači beauty stvari, pa danas će to uključivati Maison Dior liniju, tako da, veselim se i tome, tako da, eto, kažem, odličan miris, doslovno kažem, za večernje izlaske, stavila sam ga pod ovaj video kao niš kategoriju, bez obzira što ovo riječ o dizajnerskom mirisu, ali s obzirom da spada u ekskluzivniju liniju dizajnerskih mirisa, gdje da ga stavim? U kakav video za dizajnere? Ili za Niš, pa evo neka bude u Niši, ako kažem i ova i Bohoboco je dizajner, pa eto neka budu u ovom videu za Niš, iako je moje mišljenje da dizajneri spada pod dizajnere, Niš pod Niš, ali kad su ovako ove ekskluzivnije linije, onda eto kažem još jedan put neka bude u Niš video ili šta je tu je. Zadnji, kad sam morati Bouquet Ideal, dvojila sam se koji da stavim ovaj video, ali njega ću vjerojatno ovaj koji nisam stavila u ovaj video ću staviti vjerojatno za zimske. Bouquet Ideal, joj, ja, znate šta, zanimljivo je šta ja ovaj miris, prije nekoliko godina kad sam ga prvi put isprobala, imala sam malu, baš njihov original, travel bočicu od 10 ml, bio mi je grozan, bio mi je očajan, bilo mi je ono, šta je ovo, ajme je grozno, tako nekako mi mirisa mi je podoslovno. Otac kad sam bila dite, on je često u autu one boriće stavljao, mislim, vjerujem da sigurno znate. Pogotovo kad bi kupila neki tako slatki, koji onako miriše sintetički, doslovno me asocira Bouquet Ideal na to. No međutim, nekako sam ga s godina, valjda sam ga u jednom trenutku isprobala i s godinama valjda nekako mi se mišljenje promijenilo i doslovno mi se toliko me oduševio da sam ga, ono, morala sam uzeti svoju size bočicu. Ovo je neče od 30% i od 100 ml. Da li je isplativo ovi 30? Nije, ali šta je tu je. Svako, ono, neka si, ono, samo procjenjuje na što će pare potrošiti, to je to. Uglavnom, Buket Ideal, doslovno je buket, doslovno raznobojnog, raznovrsnog cvijeća koji je ono posud sa, ne znam, šećerom i pralinama. Eto, tako me prilike to miriše. Ali jako lijepo to izvedeno, jako lijepo to izgledano. Znači, jako je sladak i topao u isto vrijeme. Znači, savršen je balans cvjetnih, slatkih i toplih nota postignut. Da mi je to mi onako, ono, fascinantno. Zbog toga mi se jako, jako svidio. Što je zanimljivo od svega, u službenim notama nema ništa cvjetno. No, međutim, ja... To je biti ono krivo navođenje. Jer Buket Ideal, pa da nema niti malo cvića, mi je onako... Nema smisla, ali definitivno ima mi nešto... Ima mi nekako cvijeće, ima mi definitivno nekako cvijeće u njemu koje je, znači, kažem, pomiješano sa dosta slatkih nota, sa dosta drvenasti nota, sa dosta onako intenzivnim tim toplim baznim notama. Od nota ima u sebi cimet, cedar, muškatni oraščić, vaniliju, kumarin, mošu, labdanum, ima, znači ima stvarno svega. No međutim, jako je to lijepo izvedeno. Ovo je jako, jako sladak miris koji je odličan i za jesen i za zimu. Nema ogromnu projekciju i nažalost nema ogromnu trajnost, barem na meni. Šta mi se, ono, malo mi je žao. No, prvih onako pola sata do sat je jako glasan, no međutim jako brzo nakon toga se stiša, što mi je onako, to mi je malo žao. Vola bi da traje malo, da traje duže. Mislim, ne traje sat vremena, traje on par sati, ali s obzirom na cijenu moga bi trajati malo duže. U svakom slučaju odličan za jesen i za zimu, čak ni njega ne mogu usporediti sa nekim drugim mirisom, jako mi je onako drugačiji od svih, jako je poseban, jako mi je biti na kraju krajeva i drago da ga imam u svojoj kolekciji. Da, evo, čisto informacija još ako nekoga je zanimala Italika od ovog brenda, vidjela sam da su lansirali bočice, da su lansirali bočicu od Italike od 30 ml, koja naravno da košta 10 eura skuplje od ove, jer to je Italika. Pa eto, ako neko ti je nabaviti Italiku u manjoj količini, sad ima priliku. Nisam ga probala, no navodno je isto također jako baš onako sladak, intenzivan, gurmanski i odličan za jesen i za zimu. Da, i to je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Pišite mi u komentarima šta mislite, se koji isprobali, koji vas najviše je zainteresirao. Pišite mi uvijek ideje za neki novi video. Ono, zato sam uvijek otvorena, tako da uvijek mi je drago popričati s vama o komentarima i poslušati vaše ideje, pročitati vaše ideje. I to je to. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!